15-godišnji dječak Spomenko Gostić poginuo je od granate 20. marta 1993. godine u blizini rodnog sela Jovići na Ozrenu noseći pušku i uniformu Vojske Republike Srpske. Nakon majčine smrti i bakine pogibije ostao je sam, a onda je porodicu našao u vojsci među saborcima. Međutim, ne zadugo, bio je najmlađi borac koji je ugradio živote u temelje Srpske. Ni 2,5 decenije nakon pogibije mladog heroja ne zaboravljaju ga rodbina, komšije i saborci koji su bili svjedoci njegove smrti. Pamtimo ga po tome što je bio dijete koje je željalo sve prije stignuti nek što je odrastao. Nisi ga mogao odvojiti od vojske, nisi ga mogao udaljiti ni od puške, ni od topani. Uvijek je bio tu, uvijek je bio prvi. Nestašan, uvijek vesel, uvijek nasmijan, takav je bio Spomenko. Kako ga pamtim, kao i svako dijete, najbolje dijete. Desla se ta katastrofa, uključuje se sa vojskom, vozi je hranu, municiju i ranjeni sa konjskim kolama, sa konjima. Šta da kažem, desla se ta pogibija, nije bio jedini, nije tada šestorca poginuli. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske poručuje da se mora sačuvati od zaborava žrtva najmlađeg borca Vojske Republike Srpske koji je utkao svoj život od Srpsku. On je rekao da je srpski narod kroz istoriju, a posebno u 20. vijeku uvijek bio žrtva međunarodnih zavjera, iako je dao pun doprinos u borbi za svoju slobodu i slobodu drugih. Ukazao je da mladi moraju biti svjesni svoje istorije kako se ne bi ponovile iste greške u budućnosti. Sam primjer Spomenka Gostića govori kako to odrastanje, kako dječija ta radost, kako ono sve što prati ljepšu stranu života je daleko od ovoga prostora i neka se nikad nikom ne ponovi nešto što se ponovilo Spomenku i neka mu je vječna slava i neizmjerna zahvalnost za sve ono što je dao u svojim mladim godinama za Republiku Srpsku, za Vojsku Republike Srpske, za narod Republike Srpske. Vijence i cvijeće na spomenik najmlađeg poginulog borca Vojske Republike Srpske položili su članovi udruženja djece poginulih boraca Nasljeđe iz Bijeljine, boračka organizacija iz Doboja te brojne druge delegacije. Osnivači Filmskog dokumentarnog centra snimili su i dokumentarni film Spomenko na vječnoj straži, koji je premijerno prikazan 20. marta u Dobojskom centru za kulturu povodom obilježavanja 23 godine od Spomenkove pogibije. Thank you.